On dalje u svome životu predstavlja simbol sporta, generacije mladih će učiti od njega. Ne samo poruke koje se tiču sporta, nego poruke kako možete biti uspješan kad dolazite iz male države, ako sve radite u životu čestito, pošteno, sa golimim naporom. I ja već danas vidim da brojni, ja bih rekao, centri po svijetu, vrhunski sportaži traže njegovu pomoć, on održava seminare, posvećen je maksimalno obitelji i prijateljima i zapravo Mirko je ostvario svoj dječački san. I vrlo je mali broj ljudi kojima to uspiju, Mirko Filipović je to uspio napraviti. Tu je bio i profesor Primorac koji vas prati na tom putu i kao liječnik i kao prijatelj i navijač dugi niz godina. On je isto bio sportaš vrhunski. On se taekwondo bavio. Da, također u borilačkim sportovima. Tu ste našli poveznicu. Pa nismo preko toga se, mi smo se znamo jako dugi niz godina, posebno smo se zbližili tokom tih mojih zdravstvenih problema kad sam imao operacija, sam to više manje sve vršio kod njega u Svetoj Katarini gdje je on ravnatelj i vlasnik Svete Katarine. I tako tamo sam imao potrebnu skrb, ležao sam tamo tjednima, nekoliko tjedana u komadu sam znao ležati, trombozu sam tamo imao. To mi je onda slučajno glavu spasio. Njegova intuicija, vjerujte mi, ja sam bio u Puli, pozvalo mi je. I on je prepoznao da je to znakovi trombozi. Ja sam se javio na hitnu tu u Zagrebu u bolnicu, međutim, ovi su me otpustili kući. Nisu imali stručnjaka da to pregleda, s ultrazvukom. Treba biti posebno čovjek koji znao čitat da vidi. Ne može to svako, ja nisam to znao. Mislim, sam ultrazvuk je tamo, ali nema osobe koja će. Vikend je bio. I oni su me, to je bila subota, oni su me poslali kao da se javim se u ponedjeljak. Međutim, to je prekasno, vjerujte mi. Ta ugrušak se popne, dođe do pluća, plućna je bolja, to može biti kritično. I profesor Primorac je to preko telefona, njemu bilo to sumnjivo i odmah on angažirao ljude koji su došli. Od kuće je došao jedan gospodin liječnik koji je baš stručnjak, zato od kuće svoje došao, nije radio. Odmah su me hospitalizirali, onda ustanovio tromboza tu, odmah na bolnicu, na odjel su me smjestili. Tako da, evo, da ne budem patetičan, ali doslovce mi glavu spasio, vjerujte me. Ali eto, u tim godinama što ste rekli, 24 godine,